Na odjelu za informatiku Univerziteta Johns Hopkins, Paul Martin, profesor objašnjava koliki je napredak postigao na svom istraživačkom projektu. Martin hakira uređaje koji se koriste u bolnicama širom svijeta, a zatim ih pokušava učiniti sigurnim od drugih hakera. Ovi medicinski uređaji su svuda. Trenutno su povezani sa mrežama i sa samim pacijentima, a niko nije uložio mnogo truda kako bi istražio koliko su ti uređaji sigurni i spriječio da postanu meta hakerskih napada. Ali nisu samo medicinski aparati podložni napadima. Od automobila do kuhinskih uređaja, sve veći dio našeg života je umrežen, prečesto čak i bez minimalne zaštite. Međutim, prema prijedlogu zakona o borbi protiv hakiranja, koji je prošlog mjeseca predstavila Obamina administracija, naučnici poput Martina mogli bi biti krivično gonjeni zbog istraživanja sigurnosnih nedostataka mreža. Kao akademik, Martinov profesor misli da, prema predloženom zakonu, ne bi bio krivično gonjen, ali nije siguran. I zna da su u sličnoj situaciji mnogi drugi hakeri koji pokušavaju pronaći slabosti sistema prije onih s lošim namjerama. Ono što predlažu jeste da učine stvari koje su već kriminalne prirode još više takvim, a mislim da to neće riješiti problem. Također predlažu prikupljanje i dijeljenje više informacija sa Agencijom za nacionalnu sigurnost. O svima nama? Da, o svima nama. Ali tu su problemi vezani za privatnost, što je zastrašujuće. Već prikupljaju mnogo informacija, sada će ih biti još više. Kao tehnolog smatram da je problem to što imamo mnogo lošeg softvera u svemu što koristimo, od liftova do tostera. A vi pokušavate poboljšati stvari? Svi ih pokušavamo poboljšati. Imate li osjećaj da biraju najlakši put, umjesto da istražuju korporacije čiji su sigurnosni standardi od ranije loši? To je težak problem. Morali bi natjerati svaku kompaniju u Americi da počne koristiti siguran softver, što uopće nije lako. Formiranje novog odjela u Washingtonu mnogo je lakše. Od kada su objavljeni prijedlozi predsjednika Obame, stručnjaci za cybersigurnost, poput profesora Greena, javno im se protive, tvrdeći da će to omogućiti tužiocima da progone pogrešne ljude, čak i potrošače koji dijele svoje lozinke za web stranice za gledanje filmova. Dok će opasni hakeri i dalje biti bezbrižni. Ali potreba javnosti da vidi kako se nešto poduzima u vezi sa problemom hakiranja tolika je da je pitanje hoće li administracija stručnjake uopće slušati. Šimsurin Skejić, Al Jazeera.